Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Kristina Penzar. U današnjoj lekciji vidjet ćemo kako možemo riješiti neku složeniju nejednadžbu. Pa krenimo odmah s primjerom. X plus 4 puta x minus 2 je veće od nule. Dakle, kada će biti umnožak neka dva broja veća od nule? To će biti ili ako su oba dva pozitivna, na primjer 5 puta 3, to je veće od nule, ili isto tako ako su oba broja negativna, na primjer minus 5 puta minus 3, minus i minus će se pokratiti, opet će nam ostati da je sve skupa veće od nule. Pa idemo ovo riješiti. Dakle, rekli smo, umnožak će biti veći od nule ako su oba dva faktora veća od nule. Dakle, prvi slučaj će biti ako je x plus 4 veća od nule i x minus 2 veća od nule, ili drugi slučaj će nam biti ako je x plus 4 manje od nule i ako je x minus 2 manje od nule. Pa to napišemo. Idemo sad riješiti svaki od ovih slučajeva posebno. Ovo gledamo kao jedan mali sustav. Dakle, imat ćemo x veće od minus 4 i u donjoj nejednadžbi x veće od 2. Možemo nacrtati ovo na brojevnom pravcu. Dakle, imamo minus 4, imamo 2. Brojevi koji su veći od minus 4, to su svi oni koji su desno od minus 4, pa to nacrtamo. Brojevi koji su veći od 2, također su svi oni desno od broja 2. Pa to isto označimo na brojevnom pravcu. Gdje nam je sad presjek ova dva skupa rješenja? To je očito od 2 do beskonačno. Dakle, rješenje prvog slučaja je x element 2 do beskonačno. Zagradu prepišemo kakva je ovdje i bila. U drugom slučaju smo rekli, dakle, umnožak će biti veći od nule ako su jedan i drugi broj negativni, pa smo stavili x plus 4 manje od nule i x minus 2 manje od nule. Ovo nam je jedan drugi mali sustav nejednadžbi koji također riješimo. Dobit ćemo x je manje od minus 4 i u drugom slučaju x je manje od 2. Pa ajmo nacrtati ovo na brojevnom pravcu. Označimo minus 4 i 2. Brojevi koji su manji od minus 4 nalaze se lijevo od broja minus 4. Brojevi koji su manji od 2 nalaze se lijevo od broja 2. Pogledajmo sad što nam je presjek od ova dva skupa rješenja. To je očito od minus beskonačno pa do minus 4. Dakle, rješenje od ovog slučaja je x element minus beskonačno minus 4. Zagrada je otvorena. Što će nam sad biti konačno rješenje? Ovdje nam kaže ili. Kad god imate ili, to zapravo znači da se radi o uniji. Dakle, konačno rješenje će biti rješenje koje se nalazi u ovom intervalu ili u ovom intervalu. Dakle, možemo staviti uniju i zapisati kao konačno rješenje x element. Gledamo prvo od ovog intervala koji je negativan s negativnim brojevima, znači minus beskonačno do minus 4. I unija od 2 do beskonačno. Pogledajmo sad kako zapravo možemo zapisati to sve skupa. Dakle, ako imamo dva broja koje se množe, kad će oni biti veći od nule? To će biti ako i samo ako su oba dva pozitivna, znači oba dva veća od nule, ili ako su oba broja negativna, jer kad su oba dva broja negativna, tad bi se minusi koje oni imaju skratili i sve zajedno bi ostalo opet pozitivno. Dalje, kada će biti umnožak od dva broja veći ili jednak nuli? To će biti ako su ta dva broja veća ili jednaka nuli, ili ako su jedan i drugi manji ili jednaki od nule. Što će se dogoditi ako imamo umnožak koji treba biti manji od nule? Znači, kad će dva broja biti manji od nule? To je, na primjer, ako je jedan negativan, drugi pozitivan. Na primjer, minus 2 puta 3 je minus 6. Znači, jedan broj je pozitivan, to imamo ovdje a veći od nule, drugi broj je negativan, b manji od nule. Ili može biti naravno obratno. Ako je prvi broj negativan,
manji od nule, a drugi broj pozitivan, to jest veći od nule. I slično kao što smo ovdje imali u slučaju da je manje ili jednako nula, to će biti, znači, ako nam je jedan broj veći ili jednak nuli, drugi manji ili jednak nule. Pa imamo a veći ili jednak nuli, b manji ili jednak od nule, ili obratno, to jest a manje ili jednako nula i b veći ili jednako nula. Pogledajmo drugi primjer. Ovdje imamo kvocijent 5 plus x kroz x minus 3 manje ili jednako nula. Dakle, razmišljamo na isti način kao kod primjera 1. Kad će biti kvocijent manji od nule? Mora biti ili gornji veći od nule, donji broj manji od nule, ili treba biti obratno. Dakle, u svakom slučaju jedan broj mora biti pozitivan, drugi mora biti negativan. Pa možemo to onda napisati kao dva slučaja. Znači, prvi slučaj će biti ako je brojnik veći ili jednak nula, a nazivnik manji od nula. Zašto ovdje ne smije biti jednako nula? Zato što nam u nazivniku nikad ne smije biti nula. Dakle, nazivnik mora biti uvijek strogo manji, odnosno strogo veći od nule. Ili imamo naravno drugi slučaj, kad je obratno. Kad je brojnik negativan, to jest manji ili jednak nuli, a kad je nazivnik veći od nule. Dakle, možemo pisati 5 plus x manji ili jednako nula, a x minus 3 strogo veće od nula, jer opet ne smije biti jednako nula u nazivniku. Idemo riješiti svaki slučaj posebno. Dakle, opet ovo gledamo kao jedan sustav. Tu ćemo dobiti da je x veći ili jednak minus 5, a iz donje nejednadžbe x je manje od 3. Možemo to nacrtati na brojevnom pravcu. Označimo brojeve minus 5 i 3 i sad imamo x-evi trebaju biti veći ili jednaki od minus 5. To su svi brojevi koji se nalaze desno od broja 5. Pa to označimo na brojevnom pravcu. U drugoj nejednadžbi dobili smo da su x-evi svi brojevi koji su manji od 3. Znači to će biti svi lijevo od broja 3. Pa označimo i to na brojevnom pravcu. To nam je sad presjek. Presjek nam je očito ovaj interval od minus 5 do 3. Dakle, možemo zapisati rješenje prvog slučaja je x element minus 5 do 3. Pogledamo još zagrade. Ovdje smo imali uglat u zagradu zato što minus 5 može biti uključen. Ovdje je zagrada otvorena jer 3 ne može biti uključen budući se radi o nazivniku. U drugom slučaju imamo x manje ili jednako minus 5, odnosno x veće od 3. Nacrtamo opet na brojevnom pravcu. Označimo brojeve minus 5 i 3. Ovdje su nam rješenja svi brojevi koji su manji ili jednaki od minus 5. Dakle, to su svi koji se nalaze lijevo od minus 5. U drugoj nejednadžbi dobili smo da x veći od 3, dakle to su svi brojevi koji su desno od 3 jer su ti brojevi veći od 3. Da li imamo ovdje neki presjek? Očito je da ne. Prema tome rješenje ovog drugog slučaja je x element prazan skup. Što će biti konačno rješenje? Rekli smo da je konačno rješenje unija ova dva rješenja, a unija nekog intervala praznog skupa je upravo taj interval. Znači, konačno rješenje možemo pisati da je x element minus 5 do 3. Pogledajmo sad još jednom, ako nam se radi o kvocijentu, kakve sve možemo imati slučajeve. Dakle, slučaj koji je a kroz b veća od nule, dakle kad je kvocijent mora biti pozitivan, to će biti ako i samo ako su ili oba dva broja veća od nule ili ako su oba dva broja manja od nule. Jer ako su oba dva negativna, minusi bi se pokratili, dobili bi opet pozitivan broj. Ako se radi o tome da kvocijent mora biti veći ili jednak nuli, to će biti ako i samo ako je brojnik veći ili jednak nuli, međutim nazivnik mora biti strogo veći od nule jer ne smije biti jednak nula. Ili analogno tome, ako je brojnik manji ili jednak nuli, opet nazivnik strogo manji od nule jer ne smije biti jednak nuli. Što će biti slučaj ako imamo da je razlomak manji od nule? Tada je uvijek ili jedan ili brojnik pozitivan, a nazivnik negativan ili obratno.
Dakle, A manje od nule, B veće od nule, ili A veći od nule i B manje od nule. I posljednji slučaj, ako imamo da nam kvocijent mora biti manji ili jednak nuli, to je zapravo isto kao i ovo, s time da naravno A smije biti jednak nuli, a B ne može jer se radilo o nazivniku. Time smo završili današnju lekciju i krećemo sa zadacima. Pa evo, trebamo sad riješiti prvu nejednadžbu. X plus 2 puta x minus 1 veće od nule. Dakle, kada će nam biti umnožak dva broja pozitivan? To će biti ili ako su oba broja pozitivna ili ako su oba broja negativna. Pa idemo to i raspisati. Dakle, prvi slučaj imamo da nam je x plus 2 veći od nule i da je x minus 1 također veći od nule. Ili što imamo u drugom slučaju? U drugom slučaju će biti da su oba dvije zagrade manje od nule. Znači x plus 2 manje od nule i x minus 1 manje od nule. Pa riješimo svaki slučaj za sebe. Ovdje ćemo dobiti x je veće od minus 2 i x je veće od 1. Možemo to nacrtati na brojevnom pravcu. Dakle, brojevi koji nam trebaju su minus 2 i 1. Prvo imamo x veće od minus 2, to znači sve što je desno od minus 2, to spada u skup ovog rješenja. U drugom slučaju imamo da je x veći od 1, dakle sve što je desno od 1, to nam je rješenje za x veće od 1. Što nam se nalazi u presjeku? Presjek nam je očito od 1 do beskonačno, prema tome rješenje ovog prvog slučaja je x element 1 do beskonačno. Idemo sad riješiti drugi slučaj. Ovdje imamo x plus 2 manje od nule i x minus 1 manje od nule. Znači imat ćemo x je manji od minus 2 i x je manji od 1. Možemo također ovo nacrtati. Dobit ćemo sad sljedeće. X manje od minus 2, to su svi brojevi koji su lijevo od minus 2. X manje od 1, to su svi brojevi koji su lijevo od 1. Dakle, što će nam ovdje biti presjek? Očito je to od minus beskonačno do minus 2. Dakle, rješenje ovog drugog slučaja je x element minus beskonačno minus 2. Što će nam onda biti konačno rješenje? Dakle, konačno rješenje je unija ova dva rješenja. Prema tome, to je od minus beskonačno do minus 2, unija od 1 do beskonačno. Pa možemo to i zapisati. Konačno rješenje nam je x element minus beskonačno minus 2, unija 1 do beskonačno. U B zadatku imamo x kvadrat plus 1 puta x minus 1 manje ili jednako od 0. Pogledamo ovu prvu zagradu. Unutra nam piše x kvadrat plus 1. Pa kakvo je ovo uvijek? X kvadrat nam uvijek da pozitivnu vrijednost. Eventualno nulu ako x jednak nula. Ako nečem što je pozitivno dodamo 1, dobit ćemo opet pozitivno. Što znači da nam je ovo uvijek veće od nule. I sad, imamo neki broj koji je pozitivan. Moramo ga s nečim pomnožiti da bi dobili sve skupa manje od nule, znači negativno. Kakav nam mora biti ovaj drugi broj? Pa mora nam biti negativan. Znači ovo što imamo ovdje mora biti sigurno manje od nule. Budući ovdje stoji manje ili jednako, broj može biti jednak nuli, pa možemo ovdje zapisati manje ili jednako nula. I što nam je sad rješenje? Jedino što moramo napraviti je riješiti ovu malu nejednadžbu da je x minus 1 manje ili jednako nula. Iz toga dobijemo x manje ili jednako 1. Možemo nacrtati na brojevnom pravcu. Tu je 1, manje ili jednak 1 su svi lijevo od broja 1. I što nam je rješenje? To je očito x element minus beskonačno do 1. I ovaj smo B primjer riješili. Dakle, u prvom zadatku imamo još pod C i pod D. Pogledajmo pod C. 3 kroz 4 minus x treba biti veće ili jednako 0. Dakle, razmišljamo ovako.
3 nam je broj koji je uvijek pozitivan. Znači ovo gore nam je uvijek veće od nule. Kakav mora biti nazivnik da bi ovaj kvocijent bio veći ili jednak nuli? Dakle, ako je gore pozitivan broj, dole mora također biti broj koji je veći od nule. Jer samo dva pozitivna broja će nam dati pozitivan. Znači jedino što trebamo napisati ovdje je da je 4 minus x strogo veća od nule. Dakle, jednako nuli ne smije biti jer se radi o nazivniku. I riješimo ovu malu nejednadžbu. Minus x veća od minus 4, množimo sa minus 1 i dobijemo x manje od 4. Dakle, moramo paziti, množili smo sa negativnim brojem, pa nam se znak nejednakosti okrene. Što će nam biti rješenje ovoga? Idemo još pogledati na brojevnom pravcu. Imamo broj 4, x manje od 4, to su svi lijeva od 4. I što nam je onda rješenje? To je x element od minus beskonačno do 4. U D slučaju, x puta 2x minus 1 pa sve na kvadrat manje od 0. Dakle, ovdje razmišljamo na sličan način, to jest zagrada je na kvadrat. Budući da imamo zagradu na kvadrat, ona ne može nikad biti negativna. Dakle, ovo što imamo ovdje, to je uvijek veće ili jednako nula. Kakav mora biti onda ovaj x da bi umnožak ta dva broja bio negativan? Budući je ovo pozitivno, x mora biti negativan broj. Dakle, x mora biti sigurno manje od nule. Pa možemo zapisati x manje od nule. Tu ne moramo ništa niti računati. Ali trebamo pripaziti na još jednu stvar. Ovdje nam kaže da mora biti strogo manje od nule. Međutim, ova zagrada može biti jednaka nuli. Pa moramo vidjeti kad je to zapravo jednako nula. Dakle, 2x minus 1, kad će biti jednako nuli? To će biti ako je 2x jednako 1, dijelimo sa 2, to jest ako je x jednako 1 polovina. Budući da mora biti strogo manje od nule, znači da ne smije biti x jednak 1 polovina. Pa možemo reći da x mora biti manje od nule, x mora biti različit od 1 polovina. Međutim, ako nacrtamo ovaj interval, dakle ovo je nula, x manje od nule je ovdje, jedna polovina se nalazi ovdje. Dakle, jedna polovina ne upada u ovaj skup rješenja, znači da je rješenje samo x element minus beskonačno do nula. I završili smo ovaj zadatak. U drugom zadatku trebamo riješiti nejednadžbu 6x plus 12 kroz x minus 5 je manje od nule. Dakle, možemo ju rješavati na onaj način kao što smo malo prije, po slučajevima. Dakle, tada bi bilo, budući tražimo da je kvocijent negativan, trebali bi imati da je brojnik, recimo, pozitivan, nazivnik negativan ili obratno, brojnik negativan, nazivnik pozitivan. Međutim, možemo to riješiti na drugi način koristeći tablicu. Pa idemo vidjeti kako se to radi. Nađemo nul točku brojnika i nul točku nazivnika. Znači stavimo 6x plus 12 jednako 0. Iz toga dobijemo 6x je minus 12, odnosno dijeljenjem sa 6 dobijemo da je x jednak minus 2. To nam je nul točka od brojnika. Nađemo nul točku nazivnika. Znači x minus 5 jednako 0 i x je jednako 5. To je nul točka nazivnika. Sada napravimo jednu tablicu. Tablica izgleda ovako. Dakle, treba nam dva retka i tri stupca. Ovdje na početke redaka upišemo ovo što imamo u brojniku, odnosno ovo što imamo u nazivniku. To je 6x plus 12 i dole x minus 5. Ovaj zadnji redak, to će biti redak u kojem ćemo tražiti naše rješenje. Ovdje gore označimo nul točke minus 2 i 5 i krenemo od minus beskonačno, minus 2, 5 beskonačno. Znači uvijek počnemo s minus beskonačno i uvijek završimo s plus beskonačno. U tablici sad prvo označimo gdje su nam bile nul točke. Dakle, 6x plus 12 ima nul točku minus 2. Označimo kružić kao nula, kao nul točka. X minus 5 ima nul točku 5, pa ovdje također označimo kružić.
Gledamo sad još dalje. Ono što se nalazi u nazivniku, to nikada ne smije biti, ta točka ne može nikada biti uključena. Dakle, to je u ovom slučaju broj 5. To sigurno križamo. Znači, ova nul točka ne može biti u rješenju. Međutim, ovdje je sve skupa strogo manje od nule, što znači da niti nul točka brojnika ne može biti uključena u rješenju, pa nju isto tako križamo. Idemo sad ispuniti tablicu. Gledamo broj koji se nalazi ispred x-a. Ako je on pozitivan, onda prvo što upisujemo u tablicu je minus. Nul točka nam mijenja predznak. Znači, počeli smo sa minusom, dalje idu plusevi. Istu stvar radimo ovdje. Ispred x-a kao da piše broj 1, to je pozitivno, pa krećemo sa minusom. Nul točka nam predznak promijeni. Zašto su zapravo ovi predznaci ovako? Pa mi možemo isto tako uzeti iz bilo kojeg od ovih intervala, znači ovo gledamo kao da je od minus beskonačno do minus 2, ovo je od minus 2 do 5, ovo od 5 do beskonačno, možemo uzeti bilo koji broj i provjeriti ako uvrstimo taj broj ovdje unutra, da li je to pozitivno ili negativno. Najjednostavnije nam je uzeti nulu. Nula nam se nalazi između minus 2 i minus 5. Pa idemo vidjeti što će biti ako umjesto x-a uvrstimo nulu. Dobit ćemo ovdje 6 puta 0 je 6. 6 puta 0 je 0. 0 plus 12 je 12. 12 je pozitivan, što znači da će doći ovdje znak plus. Pogledamo što je ovdje dole. Ako stavimo ovdje 0, 0 minus 5 je minus 5. To je negativan broj, pa pišemo minus. Mogli smo uzeti i neki broj iz nekog drugog od ovih intervala. Evo, na primjer, možemo uzeti ovdje broj 10, znači između 5 i beskonačno. Ako sad uvrstimo 10, imali bi 6 puta 10 je 60, 60 plus 12 je 72, to je pozitivan broj, pisali bi plus. U donjem slučaju 10 minus 5 je 5, 5 je pozitivan broj, pisali bi plus. Sada idemo vidjeti kako ćemo ispuniti ovaj zadnji redak s rješenjima. Jednostavno pomnožimo predznake. Minus puta minus nam daje plus, plus puta minus daje minus i plus puta plus daje plus. Što nam sad treba? Mi tražimo da nam je ovaj cijeli razlomak manji od nule, znači negativan. Dakle, u ova rješenja gledamo gdje nam je znak minus, to je ovdje. Nakon što smo našli minus, očitamo gore granice rješenja. Znači, to je minus 2 i 5. To će nam biti rješenje. Znači, x element minus 2 do 5. Moramo još vidjeti kakva je zagrada, da li je otvorena ili je uglata. Međutim, pogledamo ovo što smo križali. Ovdje smo prekrižili, pa imamo upravo takvu zagradu, otvorenu, na minus 2 i ista stvar ovdje na 5. Prekrižili smo i zagrada je otvorena. Pa zatvorimo zagradu. I riješili smo primjer pod, to je zadatak drugi pod A. Pogledamo sad drugi zadatak pod B. 3x minus 1 kroz 2 minus 3x manje ili jednako 0. Dakle, idemo na isti način. Prvo nađemo 0 točke i zatim crtamo tablicu. Izjednačimo brojnik s nulom. Dakle, dobit ćemo 3x jednako 1, dijelimo sve skupa sa 3 i x nam je jednako 1 trećina, to nam je nul točka od brojnika. Idemo naći nul točku od nazivnika. Znači, nazivnik izjednačimo s nulom, prebacimo 2 na desnu stranu, postaće minus 2 i podijelimo sve sa minus 3 da dobijemo koliko je sam x. Ostane nam x je jednako, minus i minus nam se skrati, ostane 2/3. Dakle, imamo nul točke, jedna je 1/3 i druga je 2/3. Nacrtamo tablicu. Dakle, tablica opet ima tri retka i zapravo tri, odnosno 4 stupca. Uvrstimo u tablicu 3x minus 1. Dakle, napisali smo prvo brojnik i ispod 2 minus 3x. Zadnji redak je redak u kojem ćemo pisati rješenje. Moramo sad gore iznad crta upisati također brojeve. Krene nam uvijek od minus beskonačno,
Zatim manja nultočka, to je 1/3, veća nultočka 2/3 i na kraju plus beskonačno. Označimo sad nultočke. 3x minus 1 ima nultočku 1/3, pa ovdje nacrtamo kružić kao nula. 2 minus 3x ima nultočku 2/3, pa ovdje označimo da je to nultočka. Sad opet gledamo. Ovdje imamo da može biti manje ili jednako nula. Dakle, budući može biti manje ili jednako nula, nultočka brojnika je dobra, nju možemo ostaviti, međutim, nazivnik nikad ne može biti jednak nuli, pa nultočku nazivnika križamo. Idemo sad ispuniti tablicu. 3x minus 1, dakle ispred x je pozitivan broj. Rekli smo da krećemo uvijek sa suprotnim predznakom, a to je minus. Nultočka nam mijenja predznak, pa dalje imamo plus plus. Ovdje ispred x imamo minus 3, znači negativan broj, što znači da moramo krenuti sa plus. Isti je predznak do nultočke, nultočka promijeni predznak i ovdje imamo minus. Što će nam sad biti rješenje? Pomnožimo predznake. Minus puta plus daje minus, plus puta plus daje plus, plus puta minus daje minus. Pogledamo što se traži. Traži se da ovaj cijeli razlomak manji ili jednak nula. Dakle, gledamo tamo gdje nam je u rješenju minus. Minus nam je u rješenju ovdje i ovdje. I sad jednostavno očitamo gore brojeve. Dakle, ovdje će biti od minus beskonačno do 1/3. Međutim, rješenje nam je na dva mjesta, pa ćemo očito imati uniju. Drugi dio će biti od 2/3 do beskonačno. Pogledajmo još malo zagrade. Dakle, ovdje na 1/3 nismo križali nultočku, pa nam zagrada ostane kao što nam je ovaj rub od tablice. U ovom slučaju ovdje na 2/3 križali smo nultočku, pa nam zagrada bude ista kao što nam je ovo ovdje. Dakle, što će nam biti sad rješenje? X element minus beskonačno do 1/3. Zagrada vidimo da je ostala uglata. Unija 2/3 do beskonačno. Na 2/3 zagrada nam je očito otvorena. I zadatak smo riješili. U trećem zadatku trebamo riješiti sljedeću nejednadžbu. X plus 1 kroz x veće ili jednako od 2/3. Dakle, koja je razlika ovaj zadatak u odnosu na one prethodne? Oni su svi imali s desne strane nulu. Znači, samo kad imate s desne strane nulu, možete rješavati nejednadžbu. Ako nemate s desne strane nulu, onda morate prebaciti sve na lijevu stranu tako da desna ostane nula. Dakle, 2/3 moramo prebaciti. Imat ćemo tada x plus 1 kroz x minus 2/3 veće ili jednako nula. Moramo sad ovo svesti na zajednički nazivnik. To će biti 3x. Dakle, 3x dijelimo sa x, dobijemo 3 i 3 množimo sa x plus 1. Minus 3x dijelimo sa 3, ostane nam x, puta 2 je 2x. Veće ili jednako nula. Ovo pomnožimo i zbrojimo. To će biti 3x plus 3 minus 2x kroz 3x veće ili jednako nula. Odnosno, 3x minus 2x je x, dakle u brojniku nam ostane x plus 3 kroz 3x veće ili jednako nula. I sad možemo naći nultočke i napraviti tablicu i riješiti do kraja ovu nejednakost. X plus 3 jednako nula, iz toga dobijemo odmah x jednako minus 3. Dakle, to nam je nultočka brojnika. 3x imamo u nazivniku, izjednačimo 3x nulom. Podijelimo sa 3 i dobijemo x jednako nula. Ovo nam je nultočka nazivnika. Napravimo sad tablicu. I zapišimo u nju. Brojnik nam je bio x plus 3. Nazivnik je 3x. Ovo nam je redak gdje ćemo pisati rješenje.
Na crte imamo minus beskonačno, manja nultočka je minus 3, veća nultočka je 3, dakle minus 3, 3 i plus beskonačno. Pogledajmo sad što su nam nultočke. Dakle, x plus 3 ima nultočku minus 3. Označimo na minus 3 kružić. 3x ima nultočku 0, označimo na 0 kružić. Pogledamo da li nešto križamo. X plus 3, znači budući ovdje veće ili jednako nuli, nultočka brojnika može ostati. Međutim, nultočka nazivnika se mora svakako prekrižiti. Ispunimo se tablicu. Ispred x je broj 1, dijeli ovo kao 1x, dakle pozitivan je, krećemo sa minus. Nultočka predznake promijeni. Ispred x je broj 3, pozitivan je, krećemo opet sa minus. Nultočka predznak promijeni u plus. I sad imamo minus puta minus nam daje plus. Plus puta minus nam daje minus. I plus puta plus nam daje plus. Što će nam sad biti rješenje? Traži se da je ovo sve skupa veće ili jednako nula. Dakle, tražimo tu gdje nam piše plus. Očitamo gore rješenje. To će biti od minus beskonačno do minus 3, unija od nula do beskonačno. I pogledamo još kako će nam biti zagrade. Znači, na x plus 3 minus 3 nam je nultočka koju nismo prekrižili, što znači da će nam zagrada ostati kao što je ova tablica uglata. Na nula, križali smo ju, znači zagrada ostane ovako. Biti će nam onda rješenje x element minus beskonačno minus 3 s uglatom zagradom, unija 0 s otvorenom zagradom i beskonačno, naravno uvijek s otvorenom zagradom. I zadatak smo riješili. U četvrtom zadatku imamo 5 plus 10x na kvadrat kroz 2x minus 2 strogo je veće od 3 plus 5x. Dakle, rekli smo da na desnoj strani moramo imati nulu. Prema tome 3 plus 5x moramo prebaciti na lijevu stranu. Dobit ćemo onda 5 plus 10x na kvadrat kroz 2x minus 2. Minus ovo prebacimo na lijevu stranu pa možemo staviti u zagradu 3 plus 5x veće od nule. Dakle, stavimo sad na zajednički nazivnik. Ovdje bi nazivnik bio 1, zajednički je onda 2x minus 2. Brojnik ovaj prepišemo, budući ima isti nazivnik. Ovdje ćemo imati minus, dakle nazivnik dijelimo sa 1, ostane nam 2x minus 2 i to množimo sa 3 plus 5x. I sve zajedno treba biti veće od nule. Dakle, prepišemo 5 plus 10x na kvadrat, minus, stavimo zagradu, znači zbog minusa smo otvorili zagradu i množimo. 2x puta 3 je 6x, 2x puta 5x je 10x na kvadrat, minus 2 puta 3 je minus 6 i minus 2 puta 5x je minus 10x. U nazivniku prepišemo 2x minus 2. Sad možemo maknuti zagradu i ovaj minus će nam promijeniti predznake u zagradi. Tada će biti 5 plus 10x na kvadrat minus 6x minus 10x na kvadrat plus 6 i plus 10x. U nazivniku nam je tu 2x minus 2. Sve skupa smo zaboravili ovdje veće od nule, veće od nule. Dakle, možemo sad nešto poništiti. 10x na kvadrat i minus 10x na kvadrat. I ostalo nam je 10x minus 6x, to je 4x. 5 plus 6 je 11. Dakle, 4x plus 11 kroz 2x minus 2 treba biti veće od nule. Nađemo nultočke. 4x plus 11 izjednačimo s nulom. Dobijemo 4x je minus 11, odnosno x jednako minus 11 četvrtina. To nam je prva nultočka.
2x minus 2 izjednačimo s nulom. Prebacimo dvojku preko i ostane nam kad podijelimo sa 2 da je x jednako 1. To nam je druga nul točka. Nacrtamo sad tablicu. I zapišemo. Dakle, ovdje nam je prvobrojnik, to je bilo 4x plus 11. Nazivnik nam je 2x minus 2. Tu pišemo minus beskonačno, manja nul točka je minus 11 četvrtina, veća nul točka je 1 i plus beskonačno. Označimo nul točku. 4x plus 11 ima nul točku minus 11 četvrtina, a 2x minus 2 ima nul točku 1. Ovdje nam se radi o tome da nam ovaj razlomak treba biti strogo veći od nule, što znači da sve nul točke možemo prekrižiti. I sad idemo ispuniti tablicu. Ispred x je pozitivan broj, što znači da krećemo s minus. Nul točka nam mijenja predznak, pa dalje imamo plus plus. Ispred x je 2, što je također pozitivan broj, krećemo sa minus. Nul točka nam promijeni predznak, pa je ovdje plus. Da vidimo što ćemo dobiti kao rješenje. Minus puta minus nam daje plus. Plus puta minus nam daje minus. I plus puta plus nam daje plus. Dakle, rješenje nam je ovdje. Tražimo da sve skupa bude veće od nule. Znači, tražimo tamo gdje nam piše plus. Pročitamo interval. To je minus beskonačno do minus 11 i od 1 do plus beskonačno. Pogledamo još kakve su zagrade. Sve smo nul točke prekrižili, što znači da će zagrade biti sve otvorene. Pa možemo pisati rješenje. X element minus beskonačno minus 11 četvrtina. Unija 1 beskonačno. I zadatak smo riješili. U petom zadatku imamo 2 plus 2x kroz x minus 3 puta 2 minus x manje od 0. Dakle, imamo sad malo drukčije nego prije, zato što imamo kao tri zagrade. Dakle, imat ćemo tri nul točke, tablica će biti malo veća. Inače je princip rada potpuno jednak. Dakle, naćemo nul točku od brojnika, to će nam biti 2 plus 2x jednako 0, znači 2x jednako minus 2, pa je x jednako, kad ovo podijelimo sa 2, minus 1. U nazivniku ćemo imati dvije nul točke. Izjednačimo prvu zagradu s nulom i odmah dobijemo x jednako 3. Izjednačimo drugu zagradu s nulom, dobijemo minus x jednako minus 2, množimo sa minus 1 i dobijemo x jednako 2. Dakle, nul točke su nam sada minus 1, 3 i 2. Nacrtamo tablicu koja će imati jedan redak više i jedan stupac više. Evo ga. I sad zapišemo. Ovdje ćemo zapisati brojnik, to je 2 plus 2x. Zatim, ovdje ćemo zapisati prvu zagradu iz nazivnika, to je x minus 3. I ovu drugu zagradu 2 minus x. Pišemo tu opet minus beskonačno. Najmanja od ove tri nul točke je minus 1. Zatim 2, pa 3, pa plus beskonačno. Označimo nul točke. 2 plus 2x ima nul točku minus 1, pa ju označimo. X minus 3 ima nul točku 3, znači x minus 3 ima nul točku 3 i 2 minus x ima nul točku 2. Ovdje nam piše da tražimo da ovo bude strogo manje od nule, što znači da sve nul točke prekrižimo. Ovdje ćemo pisati rješenje. Dakle, idemo sad ispuniti tablicu.
Ispred x je broj koji je pozitivan, to je 2. Krenemo zato s minus. Nultočka nam promijeni predznake. Ispred x je također pozitivan broj, krenemo s minus. I ovdje ispred x nam je negativno, ili je minus x, dakle krenemo sa suprotnim, to je sa plus. Pa pišemo plus plus, nultočka nam mijenja predznak, pa će biti dalje minus minus. I opet radimo na isti način. Minus puta minus nam daje plus, plus i plus nam daju plus. Ako imamo samo jedan minus, onda nam sigurno ostane minus. Dva minusa se ponište, minus i minus daju plus i plus je opet plus i na kraju jedan minus je minus. Dakle, kad imate više predznaka, onda uvijek ako je paran broj minusa uvijek će biti plus, ako je broj minusa neparan, biti će minus. Pogledajmo sad što će nam biti rješenje. Tražimo da ovo sve bude manje od nule, znači tražimo tamo gdje nam piše minus. I očitamo gore u kojem je to intervalu. Dakle, biti će na minus između minus 1 i 2, unija, budući još jedan minus, od 3 do beskonačno. Pogledamo kakve će biti zagrade. Sve smo prekrižili, dakle, biti će sve zagrade otvorene. Možemo zapisati rješenje. To je od minus 1 do 2. Zagrade smo rekli da su sve otvorene. Unija od 3 do beskonačno. I zadatak smo riješili. U šestom zadatku imamo 2x kvadrat plus 5 kroz 2x puta x minus 5 manje ili jednako 0. Ako pogledamo brojnik 2x kvadrat plus 5, kakva je ova vrijednost od tog brojnika? X kvadrat je nešto što je uvijek pozitivno. Ako pozitivan broj pomnožimo sa 2, dobijemo opet pozitivan broj. I ako njemu dodamo 5, opet imamo pozitivan broj. Dakle, 2x kvadrat plus 5 je sigurno uvijek veće od nule. Zato idemo naći nultočke samo od nazivnika. Prva će biti 2x jednako 0, dijelimo sa 2 i dobijemo x jednako 0. Druga nultočka je kad izjednačimo x minus 5 sa 0. Iz ovoga dobijemo x jednako 5. Pa idemo napraviti tablicu. U tablici ćemo imati tri retka, dakle za 2x kvadrat plus 5, 2x i x minus 5, ali ćemo imati stupce samo zapravo 4, ćemo nacrtati ove pruge jer imamo dvije nultočke. Dakle, ovdje će nam biti minus beskonačno, 0, 5 i plus beskonačno. Dole će nam biti redak s rješenjima. Dakle, zapišimo sad 2x kvadrat plus 5, zatim 2x i x minus 5. Označimo nultočke. Dakle, 2x kvadrat plus 5 nema nultočku, 2x ima nultočku 0, a x minus 5 ima nultočku 5. Budući ovdje imamo manje ili jednako, a osim toga ovo su u nazivniku nultočke 0 i 5, oba dvije nultočke moramo križati. 2x kvadrat plus 5 uvijek je pozitivno, to smo već ovdje napisali i objasnili, prema tome pišemo plus cijelo vrijeme. 2x ispred x je pozitivan broj, što znači da ćemo krenuti s minus. Nakon nultočke predznak se promijeni. X minus 5 ispred x je kao 1, to je pozitivan broj, krenemo s minus, nultočka predznak mijenja. I sad imamo minus puta minus nam daje plus i plus je plus. Jedan minus nam je sigurno minus i svi plusevi su naravno plus. Što će nam biti naše rješenje? Tražilo se da je sve skupa manje ili jednako nula. Dakle, tražimo ovdje gdje nam piše minus i očitamo gore rješenje. Rješenje će nam onda biti x element od 0 do 5. S time da su nam oba dvije zagrade otvorene. Dakle, ovako, x element 0 do 5, zagrade su otvorene.
i zadatak je riješen. U sedmom zadatku imamo 3x minus 1 kroz 4 plus 4x plus x na kvadrat. Ako malo pogledamo ovaj nazivnik, što nam je to zapravo? To nam je zapravo kvadrat binoma. Možemo ga onda zapisati kao 2 plus x sve na kvadrat. Brojnik prepišemo. Manje od nule. Dakle, što ćemo sad dalje? Naći ćemo nul točku od brojnika. Iz toga imamo 3x jednako 1, odnosno x je jednako 1 trećina. A što ćemo s nazivnikom? Također trebamo naći nul točku nazivnika, jer budući se radi o nazivniku, tu točku moramo paziti, ona ne smije biti u našem rješenju. Dakle, 2x plus x jednako 0, x jednako minus 2. Možemo napraviti sad tablicu. U tablicu unesemo, prvo imamo 3x minus 1 i zatim 2 plus x na kvadrat. Gore napišemo minus beskonačno, zatim imamo minus 2 nul točku, pa 1 trećina i onda beskonačno. Označimo gdje je nul točka, znači 2 plus x ima nul točku minus 2, 3x minus 1 ima nul točku 1 trećina. Nul točku kod 2 plus x moramo svakako prekrižiti jer se radi o nazivniku, međutim moramo i ovu gore budući se radi o tome da ovo mora biti strogo manje od nule. I sad, 3x minus 1, ispred x je pozitivan broj, krećemo ovdje s minus. A u ovom drugom slučaju imamo zagradu na kvadrat. Kakva nam je zagrada na kvadrat? Znači bilo što kad kvadriramo uvijek dobijemo pozitivnu vrijednost. Dakle, bez obzira na nul točku ovdje nam svuda budu plusevi. Što će nam dole biti rješenje? Minus i plus nam daju minus. Minus i plus nam daju minus i dva plusa nam daju plus. Tražilo nam se da je sve zajedno manje od nule. Manje od nule je ovdje gdje su na minusi, to jest od minus beskonačno do minus 2 i od minus 2 do 1 trećine. Rješenje možemo zapisati onda ovako. X element minus beskonačno minus 2, dakle zagrade su prekrižene, pa ih možemo tako i označiti. Unija od minus 2 do 1 trećine. Možemo ovo također zapisati kao interval od minus beskonačno do 1 trećine i iz toga jednostavno izbaciti minus 2. Dakle, ili ovako zapisano, x element minus beskonačno do 1 trećina bez minus 2. Ovaj zadatak smo mogli također riješiti na onaj način sa slučajevima. To bi nam bilo kraće zapravo nego tablica. Kako? Ovo dole je sve skupa veće od nule. Želimo da sve zajedno bude manje od nule. Ako hoćemo da sve zajedno bude manje od nule, to znači da brojnik mora biti manji od nule. Iz toga bi imali da je 3x minus 1 manje od nule, iz čega bi dobili 3x manje od 1, dijelimo sa 3 i dobili bi da je x manji od 1 trećine. Ovdje još moramo paziti da u nazivniku ne bude uključena nul točka nazivnika. To jest 2 plus x mora biti svakako različito od nule, što znači da x mora biti različito od minus 2. Rješenje ovoga bi onda bilo x element, znači manje od 1 trećine, to je od minus beskonačno do 1 trećine, zagrade su otvorene i bez broja minus 2. Dakle, naravno, dobili smo isto kao u ovom rješavanju s tablicom. Osmi zadatak. Dakle, imamo x plus 5 kroz x kvadrat, x na treću plus 5x kvadrat minus x minus 5. I sad ako malo pogledamo, dole u nazivniku bi trebali ovo rastaviti na faktore. Znači, brojnik prepišemo,
A nazivnik idemo rastaviti na faktore. Kako možemo? Možemo grupirati prva dva i druga dva i iz prva dva možemo izlučiti x na kvadrat. Ostaće nam x plus 5. Iz druga dva možemo izlučiti minus, ostaće nam također x plus 5. I sve skupa to treba biti manje od 0. Sad možemo izlučiti x plus 5. Dobit ćemo x plus 5 kroz. Dakle, izlučimo x plus 5, ostane nam u zagradi x kvadrat minus 1. Manje od 0. x plus 5 možemo kratiti i dobijemo u brojniku 1, u nazivniku x kvadrat minus 1. Što nam je sad ovo? Ovo nam je razlika kvadrata, pa moramo to raspisati. Imat ćemo onda 1 kroz x minus 1 puta x plus 1 manje od 0. I sad možemo preći dalje na rješavanje. U brojniku imamo 1. 1 je uvijek veći od 0. Ali u nazivniku moramo naći nultočke. Dakle, prva nultočka biti će kad je x minus 1 jednako 0, odnosno x jednako 1. Druga će biti za x plus 1 jednako 0 i tu ćemo dobiti x jednako minus 1. Napravimo sad tablicu. Ovdje gore možemo staviti slobodno ovaj broj 1. Zašto? Ako je slučajno tu negativan broj, onda je to jako važno da ga upišete u tablicu, jer minusi koje će on nositi sa sobom će nam kompletno mijenjati predznake. U ovom slučaju će nam biti ovdje svi plusevi, ali nema veze. Pišemo dalje. Dole imamo x minus 1 i x plus 1. Gore, minus beskonačno, manja nultočka nam je minus 1, veća je 1. I beskonačno. Dakle, 1 nema nikakve nultočke i možemo odmah zapisati plus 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 jer je on uvijek pozitivan. X minus 1 ima nultočku 1, a x plus 1 ima nultočku minus 1. Tražilo se da je sve zajedno manje od 0, što znači da oba dvije nultočke prekrižimo. Ispred x je pozitivan broj, krećemo s minus. Minus, minus, nultočka mijenja predznak. Opet ista stvar, ispred x je pozitivan broj, krećemo s minus, nultočka mijenja predznak. Pogledamo što će nam biti rješenje. 2 minusa nam daju plus, 1 minus to je minus, i plusevi su plus. Tražilo se da ovaj cijeli razlomak bude manji od nule, što znači da gledamo ovdje gdje imamo minus i očitamo interval. To je od minus 1 do 1. Zagrade su nam otvorene, što znači da će nam rješenje biti x element minus 1 do 1. I zadatak smo riješili. I posljednji zadatak u današnjoj lekciji. Minus x na treću minus 2x kvadrat minus x kroz x kvadrat minus 4. Očito je da ćemo ovdje isto morati rastaviti na faktore. U brojniku možemo izlučiti minus x. Ostaće nam x na kvadrat plus 2x i plus 1. U nazivniku imamo razliku kvadrata. Dakle, ovo rastavimo na x minus 2, x plus 2. Sve zajedno treba biti veće od 0. Pogledajmo malo ovu zagradu. X kvadrat plus 2x plus 1. To je očito kvadrat binoma, pa to možemo tako i zapisati. Dakle, x plus 1 na kvadrat. I prepišemo nazivnik x minus 2 puta x plus 2. Strogo veće od 0. Idemo naći nultočke. Dakle, izjednačimo minus x s 0. I dobijemo x jednako 0. Zatim x plus 1. Imamo ovdje x plus 1 na kvadrat. Dakle, ovdje nam je potrebna nultočka zbog toga što sve skupa mora biti strogo veće od 0,
Dakle, ovu nul točku ćemo morati izbaciti iz rješenja ukoliko bi ona upala u rješenje. Nul točka je x jednako minus 1. Izjednačimo nazivnik sa nulom, jednu i drugu zagradu. X minus 2 jednako 0, dobijemo x jednako 2 i x plus 2 jednako 0, x jednako minus 2. Dakle, nul točke su na minus 1, minus 2, 2 i 0. Možemo napraviti tablicu. I još okomite crte. Dakle, imat ćemo minus beskonačno, zatim minus 2, minus 1, zatim 0, 2 i beskonačno. Zapišemo sad što imamo ovdje. Tu nam je prvo minus x, zatim x plus 1 na kvadrat, zatim x minus 2 i onda x plus 2. I dole će nam biti rješenja. Minus x ima nul točku 0 pa ju označimo. X plus 1 ima nul točku minus 1, x minus 2 ima nul točku 2, i x plus 2 ima nul točku minus 2. Idemo pogledati s nul točkama kakva je situacija. Ovo je strogo veće od nule, što znači da sve nul točke moramo prekrižiti. Krenimo sad ispuniti tablicu. Imamo minus x. Ispred x je negativan broj, što znači da mi krećemo sa suprotnim predznakom, to je sa plus. Nul točka nam predznak mijenja. Ovdje imamo x plus 1 na kvadrat. Rekli smo da je nešto na kvadrat uvijek pozitivno, što znači da ćemo svuda imati plus. X minus 2, ispred x je pozitivan broj, krećemo s minus. Nul točka predznak promijeni. I x plus 2, također ispred x je pozitivan broj, krećemo s minus. No ovdje odmah nul točka predznak promijeni. Dakle, sad imamo dva minusa nam daju plus. To smo rekli da znači ako imamo paran broj minusa, uvijek će biti plus. U drugom stupcu imamo samo jedan minus, pa nam je ovdje minus. Treći stupac također samo jedan minus, pa je ovdje također minus. U četvrtom stupcu imamo minus i minus, znači dva su minusa, pa je to plus. I zadnji stupac imamo jedan minus, pa je rješenje minus. Pogledamo sad što nam se tražilo. Tražilo se sve skupa da bude veće od nule, što znači da trebamo gledati ovdje gdje nam piše plus. Možemo očitati intervale u kojima se nalazi rješenje. To će nam biti onda od minus beskonačno do minus 2, unija od 0 do 2. Pogledamo još zagrade, vidimo da su sve zagrade otvorene. Znači, rješenje će nam biti x element minus beskonačno minus 2 unija od 0 do 2. Time smo završili današnju lekciju.